Pa prije svega očekujemo jednu kvalitetnu raspravu. Legitimno je da oporba traži opoziv prvog čovjeka jer zato ima dovoljno argumenata. Kada se vratimo na ljeto, afera INA, kada vidimo SMS Hrvatske šume, nečinjenje ništa ili skoro ništa za obnovu domova na Baniji i mislim nečinjenje reformi, uključujući zdravstvenu reformu. Vidjeli smo zadnji put što se s ovom pacijenticom dogodilo u zagrebačkim bolnicama. Mislimo da cjelokupna situacija u državi je takva da se prvi čovjek izvršne vlasti pozove na odgovornost i odgovori na sva pitanja koja ćemo oporba danas postaviti. Koliko to ima smisla kad se unaprijed zna da ne može proći? Pa gledajte, mi znamo da to neće proći, ali ne možeš ne činiti. Moraš hrvatskoj javnosti ukazati ono što se događa, a prvi čovjek će odgovoriti i probati demantirati ili ćemo mi potvrditi naše konstatacije u svim ovim činjenicama da zemlja ne ide u dobrom smjeru, da se Banija ne obnavlja, da zdravstveni sustav ne postoji, da se u Hrvatskoj ne rade reforme, da izborni zakon još čeka i da u Hrvatskoj cvate korupcija. Dok imamo rast korupcije, rast nepotizma, curenje poruka, komunikacija sa čelnim ljudima Hrvatskih šuma za koju smo mislili da je ostalo u prošlosti, to su dovoljne teme da se prvi čovjek izvršne vlasti pozove u Sabor i da oporba postavi sva ona pitanja koja misli da treba postaviti. Jesu li oporba i interpelacija jedini instrumenti koje oporba ima? Pa gledajte, sigurno da činjenjem uvijek istog, očekivanjem nekog drugčijeg odgovora nećeš dobiti. Znači sve te naše interpelacije koje su bile su propale, nisu potvrđene, čak i kad dođe samo glasanje od oporbe se skupi najviše 60 ljudi koji trebaju doći i stisnuti opoziv. Svjesni smo mi da to neće proći, ali jednostavno zbog nas, zbog hrvatskih građana, zbog vas, medija, zbog javnosti, mi moramo ukazivati na ono sve što smatramo da Hrvatskoj nije dobro. Bila jača poruka da se barem svi iz oporbe pojavi i da glasaju na toj interpelaciji? Pa svi iz oporbe bi se trebali pojaviti svaki put kad je glasanje, ne samo kad je interpelacija. Prema tome, oporba se treba skolirati i trebamo svi zajedno više raditi da svaki dan ukazivamo na ono sve što nije u Hrvatskoj dobro, ali i da pohvalimo one stvari koje su dobre. Jer ako budemo samo kritizirali, i mi ćemo građanima otići na živce. Ja ne mislim osobno da će se na toj interpelaciji ništa povijesno dogoditi, manje više sve se zna, ali jednostavno kolege iz Domovinskog pokreta su to pokrenile, mi smo to kao oporba prihvatili i sudjelovat ćemo u raspravi, ali da očekujemo neki drugačiji epilog nego što je bilo u prijašnjih, ne očekujemo. Znate li uopće nabrojiti sve interpelacije i opozive? Pa to ja mislim teško je vi koji se time bavite bi znali sve nabrojiti, a ja sigurno ne bi znao. Hvala.